novogodišnje kupanje. Evo, ovo mi je poklon za novu godinu. Poslao Deda Mraz da se kupam. Ali ne kupam se, nek samo malo, evo, perem ruke, noge. Ne daj Bože sad da se ovdje skinem, kupaće gaće i da se ovdje brčkam u ovako predivnoj vodi, čistoj i fino, svežoj. Ja moram ovako da se sakrivam. Sad bi tu došla policija, bolnička kola, šta ja znam ko sve ne. Bog bi ja njima objasnio ko, kako, zašto ovo meni vredi, koliko je ovo zdravo. Ne bi se ni kupao, ne bi ni došao u ovaj potok da nisam saznao sasvim slučajno da je najčistiji danas u posljednjih 300 godina. I to su najjednostavnije dokazali sa tim što su pustili pastrnku u njega i ona odlično opstaje i ova je voda odgovara. Tako da sam zbog toga ponosan u onoj vodi u kojoj može pastrnka da živi i obitava, onda može i čovjek. To je jedno od najboljih rješenja i najboljih pokazatelja da je to tako. Eto, zato sam došao u ovaj potok ovdje u King of Prussia, park Value Forge, jedan najpoznatiji američkih parkova, gdje je bila ona legendarna bitka sa Britancima koju su, nažalost, ovdje dobili. Eto, neka, tako kako. Mogu vam reći, temperatura vazduha, ne znam koja je, Haradijevi, ja mislim negdje oko 48. Ne znam koliko je to u Celzijevim. Vreme je vrlo prijatno. Danas je 31. decembar 2011. godine. Sad je negdje popodne oko 3 sata. Znači, večeras nam dolazi nova godina. Neka, hvala joj. I tako, ne znam koja je temperatura vode, uglavnom meni je vrlo prijatno. Osjećam se odlično i eto, radostan sam da mogu i ovakvu priču da podijelim sa svojim prijateljima koji me razumiju ovdje. Nažalost, jako je mali broj ljudi, bar u ovom dijelu Amerike gdje ja živim, koji se vraćaju u prirodi. Jako ih je teško pronaći i nemam razumijevanja i nemam dodirnih tačaka sa ljudima koji imaju sklonosti da žive sa prirodom. Hvala svim mojim prijateljima koji imaju razumijevanje za moj način života. Ja vas sve srdačno pozdravljam. Želim vam srećnu i uspješnu novu 2012. godinu.